sam prije tjedan dana u Vukovaru. I točnije u prošli četvrtak. I tada sam prvi puta nakon 7 godina zakoračio vukovarskim ulicama. Doduše, ne uzdignute glave i ponosan, nego uvučenog u okovratnika puta, jer i danas tamo srpski ekstremisti bacaju bombe na škole, na banku, pucaju iz raketnih bacača na poštu, na gradsku upravu, pjevaju po gostionicama četničke pjesme, tuku ljude po ulicama, no, ipak sam skupio snage i prošetao, pretpostavljate, do kuće obitelji Matuš. Jasno u vezi sa Rennevom. Stajao sam pred tom razrušenom kućom, razmišljao i o Rennevu i o toj obitelji, jer sam poznavao i njegova djeda, i njegova oca, i gospođu majku, brata. I tako se taj film počeo kretati, vraćati od naših početaka, kada mi je donio svoju zbirku Žegar i Jaku vezu. U razgovoru s njim vidio sam da je to čovjek kojega treba što prije angažirati i u djelatnosti oko obnove Hrvatskog doma. Pozvao sam ga i ponudio mu suradnju i zdušno smo prišli sa mnogo optimizma, poglavito on sa više snage, vjerujući u jednu duhovnu obnovu hrvatskog Vukovara. Naše namjere su isključivo bile u tom smislu djelatnosti, što se vidi i po onom što smo u tom kratkom periodu organizirali. Uglavnom, tajničke poslove, jer je Renne bio tajnik, prepuštao sam njemu koji se i bavio tim organizacijama. Evo vidim i ovdje nekoliko članova upravnog odbora, no mogu vam reći da je to bila i smrtna presuda kod kojih se pronašla iskaznica društva Hrvatski dom. 5 članova upravnog odbora su ubijena, nestali među timima i Renne. Evo, to je današnji dan. Razmišljao sam koliko smo učinili i što smo trebali učiniti, možda da ga spasimo, da ga izvučemo, ali ni sami nismo mogli biti svjesni, ni mi stariji, iskusniji, kakav će se egzodus dogoditi hrvatskom narodu. I znate, potaknut izjavom koju sam pročitao u nekim beogradskim novinama, taj major Šljivančanin kaže: u jednoj noći smo ubili 1600 ljudi. A to je bila upravo noć nestajanja. Kako sam rekao, u tom, vidite, nestajanju, toj noći nestajanja nestao i Renne. I evo, dočekujemo preživjeli 7. Božić u Zagrebu, čekanju dana nade, u čekanju mjeseci i godina koje su ispunjene više jednom rezignacijom nego optimizmom, jer vrijeme nije bilo optimistično i nije pokazivalo. Pomalo sam se osjećao i očajan i revoltiran što ne mogu činiti nešto više, bar ovdje u Zagrebu. Vrijeme je prolazi. Nisam baš jako optimističan da će se to tako brzo riješiti, no daj Bože da se ispuni ono što nam hrvatska vlada obećaje, da se nadam da ćemo se onda ipak vratiti u taj Vukovar, kakav takav razrušen, ali ipak.